U subotu je u Cazinu održana izborna skupština općinske organizacije stranke Demokratske akcije Cazin. Nakon usvajanja izvještaja o radu povjereništva za proteklih 7 mjeseci, izabran je izvršni odbor općinske organizacije, a za predsjednika stranke izabran je Nijas Hušić. Uz podsjećanje na dešavanja unutar općinske organizacije SDA Cazin je odluku glavnog odbora o uvođenju povjereništva usvojen izvještaj o radu istog u proteklih 7 mjeseci. Većinom glasova za predsjednika stranke izabran je Nijas Hušić. Eto, meni je zaista posebno zadovoljstvo što je skupština protekla u jednom ovakvom tonu, gdje je pokazano jedno opće jedinstvo unutar općinske organizacije SDA Cazin, gdje su delegati ovdje u skupštini na jedan izrazito demokratski način odlučili se da izaberu moju malenkost za predsjednika ove općinske organizacije. Zaista, pred nama je jedan vrlo težak zadatak, a to su prije svega predstojeći lokalni izbori u kojima će ova stranka, ako Bog da, vrati se na čelo i na čelnu poziciju u ovoj općini, jer to nju zaista i pripada prošlom izbornom rezultatu. Međutim, sticajem okolnosti koje su se desile unutar općinske organizacije, mi se sada trenutno nalazimo tu gdje se nalazimo. Ali ovo jedno opće jedinstvo me zaista raduje i ohrabruje, i sve ove stvari koje su se dešavale u ovom proteklom periodu, kroz koje smo mi u svakom momentu izlazili sve jači i jači, su zaista garant onoga što mi planiramo učiniti, a to je da nakon 5. oktobra imamo svog općinskog načelnika i imamo većinu u općinskom vijeću, što ćemo ako Bog da i ostvariti. Na skupštini su govorili i predsjednik asocijacije mladih SDA BiH Senad Šepić i potpredsjednik SDA BiH Ibrahim Nadarević. Ova zemlja, to je rekao i moj prethodnik, naš poslanik u državnom parlamentu, gospodin Nanić, ova zemlja vodi veliku bitku. Kojim putem ići, kojom brzinom ići na evropskom putu i gdje je taj cilj u koji mi u konačnici trebamo stići. Mi to nećemo moći napraviti koliko budemo razjedinjeni, to nećemo moći napraviti koliko budemo sami mi, pa evo ponekad i unutar sebe, gradili neke nepotrebne grupice i grupe, i zato vas pozivam da shvatite važnost trenutka u kojem se nalazimo, da svi zajedno uzmemo odgovornost za stanje u ovoj zemlji, da ako Bog da 5. oktobra pobjedimo i da pokažemo. Rekao je to danas i gospodin Hušić. Samo jedna Bosna i Hercegovina, samo jedna SDA. Narode, vodite računa o onima kojima dajete snagu i moć da u ime vas odlučuje i da vas zastupa. Birajte najbolji, birajte časni. Nemojte puno misliti, jer bez većih grada, iz Čiznića, iz Prošića, gdje sam bio strana, ide moje biti iz Čaši. U izvršni odbor SDA Cazin izabrani su Ibrahim Nadarević, Ćazin Budimlić, Husnija Miskić, Nermina Malić, Hase Hajrulahović, Sabahudin Prošić, Almir Handanagić, Muradif Hajrulahović, Osman Kauković, Esad Bašegić, Ago Pašić, Rasim Agić i Nijaz Hušić, a direktno po funkciji članovi su i Leila Hajrulahović i Ramiz Ružnić.